Poruka je jasna, HDZ je najjača hrvatska stranka, stranka koja je dobila veliko povjerenje 11. rujna, koja je ostvarila sjajnu pobjedu u 10. izbornoj jedinici. Očekujemo da ćemo na lokalnim izborima koji su predviđeni 21. svibnja imati još veću potporu naših birača, ponovno izabrati Zlatka Ževrnju za župana i po prvi puta izabrati moga prijatelja imenjaka Andru Krstulovića Oparu za gradonačelnika Splita. Očekujem sjajne rezultate i za županijsku skupštinu, gradsko vijeće i u svim drugim gradovima i općinama u Dalmaciji.